Kako genetika utječe na vaš rizik od razvoja bolesti? Genetika igra ključnu ulogu u oblikovanju našeg zdravlja, ali često se pitamo koliko zaista utječe na rizik od razvoja različitih bolesti. Od nasljednih mutacija do varijacija koje povećavaju našu osjetljivost na određene uvjete. Genetika je kompleksan, ali izrazito važan faktor u medicini. U ovom videu istražujemo kako geni utječu na naše zdravlje i rizik od bolesti, pružajući jasne i korisne informacije koje su važne svima. Što su geni i kako djeluju? Geni su osnovne jedinice nasljeđa koje sadržavaju upute za proizvodnju proteina, građevnih blokova našeg tijela. Nasljeđujemo gene od oba roditelja, ali oni određuju mnoge naše osobine, uključujući boju očiju, visinu, ali i rizik od razvoja određenih bolesti. Kako geni utječu na bolesti? Nasljedne mutacije, promjene u genima koje su prenesene od roditelja, mogu povećati rizik za određene bolesti. Na primjer, mutacije BRCA1 i BRCA2 gena značajno povećavaju rizik od raka dojke i jajnika. Genetske varijacije i male razlike u genima između ljudi mogu utjecati na to koliko smo skloni određenim bolestima, kao što su dijabetes, srčane bolesti i autoimuni poremećaji. Monogenske nasljedne bolesti. Neke bolesti uzrokuju mutacije samo u jednom genu. Ovo su takozvane monogenske nasljedne bolesti koje se prenose s jedne generacije na drugu. Primjer monogenskih bolesti uključuje cističnu fibrozu, nasljednu bolest koja utječe na pluća i probavni sustav. Huntingtonovu bolest. To je neurodegenerativna bolest koja se obično javlja u srednjoj dobi. I sickle cell anemiju, bolest koja utječe na oblik crvenih krvnih stanica, uzrokujući različite komplikacije u našem tijelu. Ove bolesti se prenose prema specifičnim obrascima nasljeđivanja kao što su autosomno, dominantni ili autosomno recesivni obrasci. Poligenske bolesti i kompleksna nasljeđa. Poput većine uobičajenih bolesti, poput dijabetesa tipa 2, srčanih bolesti i visokog krvnog tlaka. Uzrokovane su interakcijom više gena i okolišnih čimbenika. Poligenske bolesti. Dijabetes tipa 2. Iako geni igraju ulogu, stil života, poput prehrane i tjelesne aktivnosti, također snažno utječe na rizik od pojave bolesti. Srčane bolesti. Genetski faktori u kombinaciji s čimbenicima kao što su pušenje i prehrana i fizička neaktivnost povećavaju rizik za pojavu srčane bolesti. Astma. Kompleksne interakcije između genetike i okolišnih čimbenika kao što su alergije i zagađenja utječu na rizik razvoja astme. Genetsko testiranje. Što možemo saznati? Genetsko testiranje može otkriti predispozicije za određene genetske bolesti, ali važno je razumjeti što rezultati znače i što možemo saznati. Predispozicija za bolest. Testiranje može otkriti gene koji povećavaju rizik od određene bolesti, ali ne mora nužno značiti da će ih razviti. Personalizirana medicina. Informacije iz genetskog testiranja mogu pomoći liječnicima da prilagode tretmane, kao što su izbor lijekova ili preporuke za životni stil. Epigenetika ili utjecaj okoliša na naše gene. Epigenetika proučava kako okolišni čimbenici mogu promijeniti istraživanje gena bez promjene same DNA sekvence. Ovi promjenjivi faktori uključuju prehranu, stres, izloženost kemikalijama i načinu života. Promijeniti epigenetske oznake, smanjujući nam rizik od pojave bolesti. Tu je stres i mentalno zdravlje najvažniji. Kronični stres može negativno utjecati na genetsko izražavanje, povećavajući rizik od mentalnih poremećaja. Kao što vidite, genetika je važna, ali nije sve. Iako genetika igra ključnu ulogu u našem zdravlju, nije jedini faktor koji određuje naš rizik od razvoja bolesti. Naši životni izbori, okoliš i čimbenici izvana, te epigenetičke promjene također imaju snažan utjecaj. Zato razumijevanje vlastite genetike može nam pomoći u donošenju boljih odluka o našem zdravlju i prevenciji bolesti, ali je važno pristupiti ovim informacijama s cjelovitim pogledom. Stoga čuvajte svoje zdravlje i ostanite mi zdravi, dragi moji ljudi.